prisustvovali ali posjeti njegove ekscelencije austrijskog ambasadora općine Travnik Srednje Bosne i uz mene kao načelnika općine Travnik su ovdje bili prisutni i moje kolege iz Donjeg Glogovca i Viteza, posjeta je ovo što protivno i ja, zadačeno je što su je, predstavili smo austrijskom ambasadoru potencijale općina i idealno što nude i što nude i u kantonu, ali evo sad ja si se obratio posebno sa predstavljanjem općine Travnik potencijale sa činjenicama koje datiraju još iz perioda kada je Travnik boravio austrijski konzul i vremena dok je Austro-Ugarska ovdje razvijala dakle prostor Travnik je pun kulturnog nasljeđa, dakle graditeljskog nasljeđa iz perioda Austrije i ono što me posebno oduševilo da je austrijski ambasador na samom susretu u poznavanju rekao da je Travnik grad iz Bosne i Hercegovine koji se prvo je on informisao kada je krenuo u Bosnu.